preglede rezultata otvaramo najvišim rangom natjecanja u emisiji Corner. Prošlog je vikenda tako odigrano 7 utakmica u kojima smo zabilježili samo 2 pobjede domaćina, dok su svi ostali dvoboji otišli na stranu gostiju. Pazinka je tako na svom terenu nakon 3 poraza u nizu upisala pobjedu s minimalnih 1-0 protiv gostiju iz Kostrene, utakmicu je odlučio pogodak Noe Funčića. Uljanik je stigao do 5. pobjede u nizu, a da su ovi dečki favoriti za vrh prvenstva pokazao i susret na teškom gostovanju u Crikvenici, minimalnih 0-1 zasluga je Luke Radonića u 20. minuti. U dvoboju 2 ekipe u zelenom bolje je bila ekipa Senjskog Nehaja, koja je na igralištu preko Benzinske pobjedila Buje rezultatom 1:3. Još jedna utakmica završila je rezultatom 0-1, rovinski Kanarinci nastavljaju s odličnim igrama, Viktor Milošević je pogodkom u 62. minuti donio 3 boda protiv Kraljevice. Labinski Rudari nisu se uspjeli nametnuti gostima iz Novog Vinodolskog, koji su uspjeli zabiti 3 gola i tako kući odnijeti 3 boda. Ništa manje sreće nije imao niti Medulin na svom terenu, poker golova zabila je momčad Halubjana. Jedina utakmica između ekipe s riječkog područja odigrana je u Hreljinu, a domaći Naprijed sladao je goste iz Cresa rezultatom 2-0. Brodograditelji nastavljaju sa 100%-nim učinkom, 2 boda više imaju od susjeda iz Rovinja koji se nalaze na drugom mjestu, odnosno 3 boda više od momčadi Vinodola na trećem mjestu. Slijedi potom skupina od 5 ekipa koje su skupile 7 bodova, to su Halubjan, Pomorac, Naprijed, Neha i Cres. Kraljevica i Buje imaju 6 bodova u dosadašnjem dijelu prvenstva, Pazinka i Medulin su na 4 boda, dok su posljednje 2 momčadi Crikvenica s 3 boda i Rudar sa 2 boda iz 5 utakmica. Na vrhu liste strijelaca nalaze se Buršić iz Vinodola, Dedić iz Halubjana i Matković iz Pomorca, 3 sjajna igrača koja su postigla 4 pogotka. U stopu ih prati skupina od 8 igrača koji na kontu imaju 3 gola. Ovog vikenda na rasporedu je 6. kolo 3. nogometne Lige Zapad, a odmah na početku očekuje nas međusobni susret istarskih predstavnika u Rovinju između istoimenog domaćina i gostiju iz Labina. Medulin će na noge 3. plasiranog Vinodola, dok će Buje nakon poraza od Nehaja otputovati u Cres. Pulski lider Sverude na svom će terenu dočekati igrače Naprijed iz Hreljina, a Pazinka će nove bodove tražiti u utakmici protiv Crikvenice. Spomenimo i kako se u susjednoj županiji susreću Pomorac i Halubjan, te Senjski Nehaj i nogometaši Kraljevice. Pulski brodograditelji krupnim koracima grabe prema tituli jesenskog prvaka. Iako se ima još puno kola za igrati, momčad Saše Kolića već sad se prometnula u glavnog favorita ovog natjecanja, a tu su titulu opravdali i u ovoj utakmici na teškom gostovanju kod raspoložene Crikvenice. Već na samom početku dvoboja upisujemo 3 boda vrijedan pogodak Luke Radonića, koji je neobranjivo pogodio prvi kut za veliko slavlje crvenih. Priliku za povećanje vodstva imali su brodograditelji nekoliko minuta kasnije, nakon što se još jednom probio desni bok i poslala prizemna lopta na drugu stativu, napadač Uljanika kasni za korak ostaje 0-1. Prva prilika domaćina uslijedila je pred kraj poluvremena, no nije to ozbiljno ugrozilo vrata gostujuće momčadi. U drugom dijelu Crikvenica ide na sve ili ništa, pa nova šansa slijedi nakon ubacivanja sa strane, vratar Uljanika spreman na ovakvu priliku. Gosti su nakon toga zaprijetili u 2 šanse, a dojam je da je ipak nedostajalo koncentracije u ovom prvom, a potom i preciznosti u ovom drugom pokušaju. Uljanik je tako ostao 100%-tan u dosadašnjem dijelu prvenstva sa samo jednim primljenim golom u 5 utakmica. Iduće kolo slijedi domaća utakmica protiv Naprijed, dok će se Crikvenica okrenuti gostovanju protiv još jedne istarske momčadi, Pazinke iz glavnog grada Istre. Medulin i Halubjan odigrali su na Mutili međusobnu utakmicu u okviru 5. kola 3. nogometne lige skupine Zapad. Treba napomenuti kako je Halubjan slavio s visokih 4-0, kojem je to bila prva gostujuća pobjeda u prvenstvu, ali prva pobjeda uopće na Mutili do sada za ovu momčad iz Viškova. U prvom poluvremenu gledali smo sadržajno vrlo dobar dvoboj, otvaramo sažetak pokušaja Medulina, ubacivanje u 16-terac, pravovremeno boksanje Livija Lekca. Selimo na drugu stranu, u šansu se našao Jurković nakon što se lopta 2 puta slala na lijevo, a spomenuti igrač snažno tuči u prvi kut, fenomenalno brani Laganis. No, niti ovaj odlični vratar, čiji je talent neiskorišten u ovoj ligi, ništa nije mogao kada je nakon svijeće udarac putio klapan za 0-1.
Nastavili su se pritisci gostiju, još jedan pokušaj, ovog puta iz daljine koji odlazi preko gola. Povećanje vodstva vidjeli smo u 27. minuti kada je loptu primio Dino Šarković i precizno pogodio drugi kut za 0-2. Gosti na tome nisu stali, nova šansa uslijedila je u drugom dijelu, novu obranu pišemo Laganisu. Dino Šarković svoj drugi zgoditak na utakmici zabio u 79. minuti, a u tome mu je znatno pomogla greška medulinske obrane. Konačnih Medulin 0, Halubijan 4 postavlja pred kraj susreta Matej Kučinić, kojim su suigrači lijepo navukli tri igrača i dodali, a spomenuti igrač nije imao težak zadatak pogoditi mrežu domaćina. Medulin ove sezone još uvijek traži drugu pobjedu u prvenstvu, a priliku za to imaće u šestom kolu protiv Vinodola. S druge strane, Halubijan će na još jedno gostovanje, ovog puta u Kostrenu kod Pomorca. Na igralištu popularno nazvanom preko puta benzinske domaće buje ugostili su Senjske Uskoke. Dvije ekipe koje su već dugi niz godina standardni treće ligaši, a koje tradicionalno pružuju gledateljima odlične prezentacije na terenu. Obje ekipe vjerovale su u tri boda u ovoj utakmici, no u konačnici su gosti discipliniranom igrom došli do samog troboda. Izvještaj otvaramo ovim lukavim pokušajem nogometaša Buja, koji je Godinić pokušao savladati izravnim udarcem iz kornera. U 13. minuti vidimo prvi zgoditak. Sjevnula je polu kontra po desnoj strani, Marko Hodak krajičkom oka vidio izlazak Milanovića i uputio udarac u prvi kut koji je zatresao mrežu, 1-0 vode gosti. Nastavio je nehaj pritiskati po istoj strani, ovog puta Vukelić se okušao u stilu Arijana Robena, no ovog puta bez uspjeha. Kada ne može po desnoj strani, Senjani su pokušali po lijevoj. Vukelić je odlično centrirao, no Marko Hodak nije dobro reagirao, lopta iz same blizine odlazi u gol out. Na scenu je potom stupio Krizmanić, čije ubacivanje je pogodilo Valentu u trepavicu, a ovaj je mrežu pogodio na najbolji mogući način za 1-1 i vodio tako svoj momčad na 15-minutnu pauzu. Nakon odmora u nastavku utakmice bolje ulazi domaćin. Zelena osmica okušala je svoju sreću dalekometnim pokušajem, a lopta je prohujala u samu vratnicu. Nije se tu stalo, u novoj je šansi Erik Peroša, kojem su suigrači lijepo namjestili loptu, a rezultat je isti kao i u prethodnom pokušaju. No, gosti su potom ubacili brzinu više, pa tako u 65. minuti vidimo novi pogodak. Svijeću u kaznenom prostoru, obrana Buja ne čisti na najbolji način, što je iskoristio Bukaj, koji je savršeno pogodio Vukilića za 1-2. Konačnih Buje 1, Nehaj 3, postavlja u 71. minuti svojim drugim pogotkom Marko Hodak, a pogotku je, unatoč odličnoj obrani Milanovića, još jednom kumovala odlično odigrana polukontra gostiju. Senjani su tako stigli do prve gostujuće pobjede, a u idućem kolu igraju još jednu zahtjevnu utakmicu, ovog puta protiv Kraljevice. Buje će pak na gostovanje u Cres, u kojem će tražiti izlazak iz negativnog niza. Rovinjski Kanarinci stigli su u Kraljevicu kod istoimenom momčadi, koja u ovom susretu ruku na srce nije slojila za favorita. No, domaćin je pružio odličnu partiju i sjajnim taktičkim zamislima Borne Znamenačeka poremetio planove vrlo ofenzivnom sastavu trenera gostiju Manuela Perkovića. Ipak klasa rovinjske momčadi u konačnici je presudila, što je donijelo nova tri boda na kontu. Prvu pravu priliku vidjeli smo u 27. minuti. Jedno dalekometno, na izgled bezopasno upacivanje, dobro je protegnuo Danila Starčića, koji paradom sprječava izgledan pogodak. 5 minuta kasnije prijete gosti, preslika prve situacije, dalekometno ubacivanje, ovog puta rovinjski napadač pogađa prečku. Veliko nezadovoljstvo na tribinama podignula je ova situacija u kojoj je nakon pogotka Kraljevici ipak ponište gol zbog nedozvoljene pozicije igrača. Drugi dio utakmice bolje otvara domaćin, bio je to pokušaj s lijeve strane terena koji u konačnici završio iznad gola. I onda prijelomni trenutak utakmice. Svijeća na sredini terena, na pamet ispucavanja na desnu polovicu terena, a tamo obrana griješi i daje šansu Viktoru Miloševiću, koji takve prilike redovito koristi za konačnih Kraljevica 0, Rovinj 1. Kanarinci su tako zadržali korak za vodećim Uljanikom, a u idućem kolu novi trobod tražit će na svom terenu u istarskom derbiju protiv Labinskih Rudara. Kraljevica se također okreće novim izazovima, u primorsko-goranskom derbiju dočekuje ih Senjski Nehaj.
Na Labinskim zelenicama snage su u sklopu petog kola treće nogometne lige Zapad odmjerili domaći Rudari i gosti iz Novog Vinodolskog. Obje ekipe su prije početka prvenstva glasile za jednog od favorita za sami vrh tablice, no takve očekivanja za sada uspio opravdati samo Vinodol, koji je do ove utakmice skupio 3 pobjede i 1 poraz, dok zeleno-crni i dalje čekaju na prvu pobjedu u prvenstvu. Prvih 10 minuta susreta gledali smo ispitivanje snaga i jedni i drugi krenuli su dosta oprezno, a onda su gosti zaprijetili iz daljine preko Bogdanića, kojim je udarac efektno branio Paolo Blažina. Drugi pravi udarac u okvir gola čekali smo 13 minuta, a onda je sjevnula polu kontra gostujuće ekipe, no na pravom su mjestu bili i Načinović i Blažina. No da i Rudar ima ubojito oružje zvano kontra, vidjeli smo u 24. minuti kada Juričić poslao dugu loptu na lijevu stranu, a Salihović zabio gol pored nemoćnog Ugrinovića. Mogli su Rudari do kraja poluvremena zabiti još jedan pogodak nakon izvedenog kornera, no gužvu u 16-tercu nije na najbolji način iskoristio kapetan Kurtić, čiji udarac sa crte čisti Peričić. Drugi dio utakmice znatno su bolji gosti koji su mirovali do 68. minute, a onda je jedan okomiti prodor urodio plodom. Lopta je došla na desnu stranu, nogometaš Vinodola uputio je prizemnu loptu na drugu stativu, a Biljuh je nehotice gurnuo loptu u svoju mrežu za 1-1. Potpuni preokret u režiji gostiju vidjeli smo u 82. minuti, nakon ubacivanja iz kuta, najspretniji u skoku bio je Baričevićev džoker s klupe, Toni Petrinović, koji je glavom pogodio u mrežu Rudara. Igrači u plavim dresovima potpuno su dodatno dignuli tempo, pa vidimo još jedan pogodak. Odlična duga lopta prema napadaču koji spušta za Tomića, a ovaj šalje obranu Rudara u jednu stranu i pogađa praznu mrežu za 1:3. Ovim je porazom Rudar pao na zadnje mjesto prvenstvene tablice, te sada ima 2 boda. A novi susret ga čeka ovog vikenda u istarskom derbiju protiv drugoplasiranog Rovinja. Vinodol pak nastavlja sa dobrim partijama, a iduće kolo donosi mu susret protiv još jednog istarskog kluba sa samog juga poluotoka. Peto kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka ponudilo je prosjek od 4,5 pogotka po susretu uz tek jedan remi, dok su u ostalim utakmicama bodovi ostali domaćinima. Tako smo u izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu vidjeli visoku pobjedu raspoloženih Banjovaca, koji su od starta nametnuli svoj ritam i petardom svladali Borac iz Bakra. Derbi kola odigrao se u Umagu, a spomenuti domaćin uspio je u konačnici zadržati bodove na svom terenu pobjedivši goste iz Fažane rezultatom 3:2. Žminci su u utakmici protiv Lokomotive pobili na Kantridi, no domaćin je preokrenuo i slavio rezultatom 3:1. Utakmica Otoca i Fontane nije se odigrala, a druga šansa je zakazana za 17. listopada. Spomenimo i rezultate iz susjedne županije, Novalja je petardom na svom terenu ispratila Klanu, jedini remi završio je na dvoboju Drage i Lovrana 1:1, dok je najviše golova pao u Omišlju istoimeni domaćini sa 6:0 svladao sam Gospić. Umag drži prvo mjesto na tablici uz 5 pobjeda u isto toliko utakmica, dok 2 boda manje ima Omišalj. Novalja je na trećem mjestu s 12 bodova, jednako koliko ima i Lokomotiva na četvrtom mjestu. Banjole se nalaze na 5. poziciji, a Fontana drži mjesto niže s 8 bodova uz utakmicu manje. Otočac je trenutno na 7. mjestu uz isto toliko bodova, slijedi potom skupina od 8. do 14. mjesta, između kojih klubova je najviše 3 boda razlike. Žmin je 8. momčad prvenstva, Klana i Gospić imaju 3 boda, Mladost, Borac i Draga 2 boda, dok je zadnji Lovran sa samo 1 bodom. Ivan Pičuljan iz Lokomotive nastavlja sjajne partije iz prošle sezone, trenutno ima 7 golova, a u stopu ga prati Omišljev Ahmed Šarbini. Na trećem su mjestu Čačić iz Novalje, Pretenjača iz Omišlja, Terončević i Župan iz Novalje. Iduće šesto kolo ove lige otvaramo derbijem kola u Fontani, dolazi lider prvenstva, a za sve vas koji nećete moći biti osobno prisutni, izravni prijenos slijedi na ovom YouTube kanalu. Žmin će na svom terenu pokušati zaustaviti negativan niz protiv Novalje, dok se isto odnosi i na Mladost koja na Olivi dočekuje jaku Lokomotivu. Izravni prijenos također vas očekuje i u Banjolama, a tamošnja preporođena momčad igraće protiv momčadi Otočca. Spomenimo i kako su u susjednoj županiji na rasporedu susreti Borca i Gospića, Lovrana i Omišlja, te Klane i Drage.
Nakon remija na gostovanju u Funtani, nogometaši Dragana Tomića dočekali su momčad borca, dugogodišnjeg člana ove lige poznato po srčanoj igri i taktičkoj disciplini. Međutim, nešto se ipak pitalo ekipu Banjola, koja od samog starta nametnula svoj ritam i nije dopustila nikakvo iznenađenje. Otvaranje je snova uslijedilo u 7. minuti, Jukan je poveo akciju i dodao na desnu stranu za Antanaskovića koji upućuje udarac, a odbijanac u mrežu posprema Kunić za 1-0. Nedugo zatim zaprijetili su i gosti. Dalekometni udarac uputio je Fabio Ramiro, no Rešidović spreman na ovakav pokušaj. Uslijedio je potom jedan od najljepših pogodaka ovog kola. Vanserijski talent istarskih Travnjaka Andreja Bičak svoju je klasu pokazao u 26. minuti, kada je solo prodor okončao udarcem u danji kut za 2-0. Minutu kasnije u kategoriju Eurogolova Zamo se upisao i strijelac prvog pogotka, no udarac je ipak prohujao u samu vratnicu. Na 3-0 povisili su nogometaši Banjola, konkretno trojac Jukan koji je izveo udarac iz kuta, Bičak koji je loptu prenio na drugu stranu i Filipović koji je takav poklon zakucao glavom za novu promjenu na semaforu. Crnoplavi nastavili su pritiskati pred kraj prvog poluvremena, upisujemo još jedan pokušaj Kunića i samo blizine nakon ubacivanja Bičaka, no spreman je na takav udarac Benulić na vratima borca. Drugo poluvrijeme nastavila se sjajna igra domaće momčadi, a u ovoj je prilici bio Antanasković, no opet Benulić izlazi kao pobjednik. Andreja Bičak u glavnoj ulozi bio je i u 70. minuti, a ako vam je njegov prvi gol bio poseban, što onda reći na ovo lomljenje protivnika? Banjole imaju ekipu punu sjajnih individualaca, a to vidimo i 5 minuta kasnije, kada se u strijelce upisuje Vujica savršeno odmjerenim udarcem s 20 metara. Bilo je to sve od ove utakmice, domaća momčad upisala je treću pobjedu u sezoni, a priliku za nastavak odličnih partija imat će ovom vikenda protiv Otočca u izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu. S druge strane, borac će gorak okus poraza pokušati isprati protiv Gospića na svom terenu. Utakmica koja je na društvenim mrežama podignula puno prašine je istarski derbi između lidera Umaga te mlade i ambiciozne momčadi Fažanske mladosti. Iz tabora obje ekipe najavili su juriš na 3 boda, a u tome je u konačnici ipak uspio domaćin pred 200 gledatelja koji su mogli vidjeti 5 golova te mnoštvo akcije i prilika. A izvještaj otvaramo upravo pogotkom. Igrala se 4. minuta susreta kada je igrač plavo-žutih potegnuo vanjskom u stilu Luke Modrića, a odbijanac je nakon obrane Bucaja u mrežu pospremio Ivan Babić za 1-0. Mladostaši se nisu predali, pa samo 4 minute kasnije pišemo novi pogodak. Ljubo Malo Babić poravnao je rezultat u Bogićevom petercu nakon što je spomenuti vratar uspio obraniti prvi udarac. Gostujući igrači mogli su 10 minuta kasnije i potpuno preokrenuti rezultat, no udarac sa 16 metara prohujao je pored vratnice Umaga. Ali kada ne iskoristite takvu priliku, nakon pola sata stigne kazna, Filip Prodan odlično se izbacio na desnu nogu i zabio u stilu najboljih europskih igrača za 2-1. Drugo poluvrijeme bolje otvara domaćin. Nakon odlične akcije, zatresla se mreža gostiju, no Jasen Kumujić označava da gola ipak nema. Ipak, žutoplavi istu akciju su odigrali još jedan put u drugom napadu, a ovog puta gol Krote bio je regularan, domaćin vodi 3-1. Nije se tu stalo, izglednu priliku za povećanje vodstva imao je Umag 10 minuta kasnije, no udarac ipak završava iznad gola. Do kraja utakmice gost je ostao i s igračem manje, Mihael Durković morao je ranije napustiti igru zbog grubog prekršaja. Ipak i u takvoj situaciji mladostaši su uspjeli upisati ovu priliku, no lopta je završila tik uz vratnicu. S druge strane prijeti domaćini situacije koja je naknadno označena kao udarac iz nedozvoljene pozicije. Konačnih u Mag 3, Mladost 2 postavio je Marijanović u 70. minuti utakmice, a gol nažalost nije snimljen. Umag je tako pobjedom zadržao maksimalan učinak, a iduće kolo slijedi teško gostovanje u Funtani. S druge strane, mladostaši se okreću novim izazovima, na Olivu dolazi Lokomotiva.
Prvi rang županjskog natjecanja ovog je vikenda ponudio samo jednu pobjedu domaćina, dva remija i tri pobjede gostiju. Pregled kola otvaramo pobjedom kluba Spuskog Tivolija. Velovršani su tako s desetoricom stigli do prve pobjede, stradao je Vrsar s minimalnih 1-0. Lužnjan nastavlja bez milosti, ovog puta pao je Vodnjan, zabijali su Urošević i Kontošić. Štinjan je na gostovanju slomio otpor Potpičnja, Trešnjić je vodio svoj momčad do pobjede od 4-1. Jedini remi bez golova završio je na utakmici Marčane i Iskre, dok je Rabac slavio u utakmici protiv Montića. Mladost iz Rovinjskog Sela zaustavila je Istru iz Pule k novom trobodu, ekipe su tako podijelile bodove. Zaključno, u derbiju kola, Mujanović je zatresao mrežu Smoljanci Sloboda za velika 3 boda sa medalje. Istra iz Pule je bez obzira na remi u ovom kolu zadržala vodeću poziciju i sada bježi Ližnjanu i Štinjanu s jednim bodom prednosti. Na četvrtom je mjestu Dajla s 10 bodova, jednako koliko ima Iskra na petom mjestu. Marčana je skupila 9 bodova, dok Smoljanci Sloboda i Mladost iz Rovinjskog Sela imaju 7. Slijede potom Rabac i Vodnjan na 9. i 10. poziciji, a tu je onda skupina od 3 kluba s isto toliko bodova, to su Vrsar, Potpičan i Veli Vrh. Na posljednjem mjestu i dalje Montić bez bodova. Trešnjić se prometnuo u najboljeg strijelca ove lige sa 7 golova, Beriša je došao do 6 pogodaka, a na trećem mjestu Urošević iz Ližnjana. Spomenimo i skupinu od 3 igrača koji su 4 puta tresli mrežu svojih protivnika, to su Aga iz Marčane, te Balde i Kontošić iz Ližnjana. Iduće kolo otvaramo dvobojem Velog Vrha i Dajle, dva kluba koja su u prošloj utakmici upisala pobjedu. Mladost iz Rovinjskog Sela dočekat će Smoljanci Sloboda, dok će lider prvenstva na gostovanju u Rabac. Iskra će u Vinežu dočekati posljednju momčad prvenstva iz Montića, a derbi kola igraju Štinjan i Marčana, dvije sjajne momčadi koje odlično igraju ove sezone. U Vodnjanu se susreću istoimeni domaćin i Potpičan, a zadnju utakmicu odigrat će nogometaši Vrsara i Ližnjana. Poznavateljima nogometa nije iznenađenje sjajan nastup Ližnjana u ovoj sezoni, a u ovu su utakmicu ipak ušli nakon bolnog otrežnjenja protiv Štinjana. S druge strane, Vodnjan nije dobro otvorio prvenstvo, a zatim je upisao 2 pobjede u nizu, pa je ovo bila prilika za povratak pobjedama, no Ližnjan se pokazao kao tvrdi orah. Utakmicu su bolje otvorili domaćini, koji odmah prijete i same blizine nakon ubacivanja u 16 terac, no lopta odlazi iznad gola, ostaje 0-0. Nedugo zatim Ližnjancima pišemo još jednu priliku, pokušaj loba s 20 metara, no rezultat je isti, lopta ponovno ne trese mrežu. Ipak, treća sreća za Ližnjan dogodila se u 20. minuti, jedno na izgled bezopasno ubacivanje, obrana Vodnjana prosljeđuje loptu glavom za Uroševića, koji fenomenalno pogađa same Rašlje za 1-0, a s tim se rezultatom i otišlo na odmor. Odmah u drugom dijelu stižemo do još jednog pogotka, ovog puta precizan je bio Kontošić koji je loptu pospremio mrežu nakon što je sjajno obranio Tomislav Čajo. Prva ozbiljna prilika za Vodnjan stigla je u 60. minuti, bio je to udarac s lijeve strane koji nije ozbiljno ugrozio gol Daniela Percana. Uslijedila je prilika Ližnjana i slobodnog udarca, a snažan prizemni udarac završio je u stativi, ostaje 2-0. Selimo potom na desnu stranu terena, gotovo iz iste pozicije zaprijetili su i sami gosti, no niti ovog puta nema gola za Bumbare. Ovaj izvještaj završavamo prilikom Ližnjana pred kraj utakmice, a kratka kombinacija na 16 metara ipak nije urodila plodom. Ližnjan je tako upisao 4. pobjedu u prvenstvu i drži 2. mjesto na tablici odmah iza Istre iz Pule, a slijedi još jedan izazovan dvoboj protiv Vrsara već ovog vikenda. Vodnjan je s druge strane upisao 3. poraz u 5 utakmica, a priliku za povratak pobjedama imat će u gostima protiv Potpična. Dva vrlo jaka kluba sa istarskog poluotoka sastala su se u 5. kolu prve županijske nogometne lige. U goste Smoljancima došla je Dajla koja je u ovu sezonu ušla s pobjedom, a potom su se zaredali još po 1 remi, pobjeda i poraz. S druge strane, domaćin od početka slovi za jednog favorita prvenstva, no stanjem na tablici zasigurno ne mogu biti zadovoljni s obzirom na jaki igrački kadar kojima raspolažu. Od samog početka Dajla je krenula po nove bodove, Krčalić je dodao for za Mujanovića koji u šprintu nije uspio putiti jaki i precizni udarac, loptu je pokupio Tomišić. Na drugoj strani terena, gotovo jednakim intenzitetom i preciznošću pucao je Mauro Mišan, rezultat se i dalje ne mijenja.
Ostajemo na desnoj polovici terena. Savičentini su poznati po vrlo dobrim slobodnim udarcima, no ovog puta loptu lako kupi Novaković na vratima Dajle. A ako ne može i slobodnog udarca, domaćin je pokušao i iz kornera, ali niti to nije iznenadilo staloženog i dobro postavljenog Novakovića. Nastavak susreta nastavljamo uz pritisak nogometaša Smoljanci Sloboda. Jedna ukradena lopta na sredini terena koja je pronašla put do Tea Krajcara, a on ne uspijeva u konačnici pogoditi okvir gola. Samo nekoliko minuta kasnije upisali smo domaćinu još jednu dobru priliku. Matija Mišan dodaje Dadiću, koji mu dolazi iza leđa, a ovaj šalje oštru loptu prema Krajcaru koji ne uspijeva zahvatiti na željeni način. A kada ne iskoristite sve te prilike, nepisano je pravilo da u nogometu onda stigne kazna. Igrala se 66. minuta, nakon jedne gužve u 16-tercu lopta dolazi na lijevu stranu, a Mujanović ovog puta snažno tuče i pogađa za, pokazat će se, ključni trenutak utakmice. Savičentini su mogli smanjiti rezultatski minus samo nekoliko minuta kasnije, a Krajcar trese mrežu, ali s vanjske strane ostaje 0-1. Do kraja utakmice upisali smo dvije prilike gostima. Prvo je šansa stigla nakon ubacivanja iz kuta, odličnu obranu pišemo Tomišiću, da bi udarac iz neposredne blizine nakon probijanja po desnom boku još jednom završio iznad gola. Bilo je to sve od ovog dvoboja, Dajle je tako stigao do treće pobjede i sada drži četvrto mjesto s gol razlikom od 10-4. Hoće li nastaviti s pobjedama nakon ovog vikenda, vidjet ćemo u dvoboju protiv Belog Vrha. Smoljanci Sloboda će nakon drugog poraza u sezoni priliku za nove pobjede tražiti u gostima na umjetnoj travi terena Valbruna. Prošlog je vikenda u Marčani gostovala Iskra u zanimljivom dvoboju u kojem se očekivalo puno pogodaka. Ali treneri su se odlučili na taktički oprezniju varijantu svojih sastava, što je u konačnici dovelo do šahovske bitke koja je završila neodlučnim rezultatom i podjelom bodova. Prvi udarac vidimo već u 5. minuti, Čudić je ukrao loptu na polovici Marčane i onda, vidjevši da nema kome dodati, odmah uputi udarac koji je završio u gol autu. Na prvu priliku domaćina čekali smo 18 minuta igre, a onda je svoju sreću i slobodnog udarca okušao najbolji strijelac prošle sezone. Poluvrijeme je tako završilo, bez udarca u okvir na obje strane. U drugi dio bolje ulaze gosti, igrala se 50. minuta, Nino Lazarić dobio je poklon loptu Marčanine obrane, no nije ju uspio iskoristiti na najbolji način. Prvi udarac u okvir gola općenito na ovoj utakmici djeluje Šnura u 59. minuti, a prizadni pokušaj i slobodnog udarca nije urodio plodom. Najveću šansu na utakmici Iskra je imala 10 minuta kasnije preko Zakomaca koji je ušao u 64. minuti, ali niti ovog puta nije se realizirala loša reakcija obrane crvenih. Zadnji pokušaj bio je lukav. Arijan Agaj uputio direktni udarac iz kuta u 81. minuti, no niti to nije zatreslo mrežu, do kraja je ostalo 0-0. Marčana će u idućem kolu igrati tešku utakmicu protiv Štinjana na gostujućem terenu, dok će Iskra nakon ovog remija dočekati Fenjeraša iz Montića. Klub Spuskog Tivolija se nakon prošlogodišnje četvrte nogometne lige Rijeka spustio u rang niže, u kojem nažalost ne pruža takve partije kakve se od ovog kluba očekivalo. No ova utakmica protiv odličnog Vrsara bila je tekako iznimka koja je pokazala veliki talent u momčadi s jednog od bržuljka Pule. A mi ćemo izvještaj neobičajno otvoriti prekršajem u 40. minuti, zbog kojeg su gosti zaradili crveni karton i tako ostali bez važnog igrača. Vratar Zovko Antoni morao je napustiti igru, ali je spriječio izgledan pogodak. Prvi ozbiljan udarac na utakmici vidjeli smo u 44. minuti. Matošević je tukao i slobodnog udarca, no Veli Vrh ima i drugog odličnog golmana, zove se Dejan Manojlovski. Drugo poluvrijeme Vrsar je stalno prijetio, pa smo upisali dvije prilike Filipa Dekleve. Prva je došla u 58. minuti, Manojlovski uz male poteškoće ipak izlazi kao pobjednik. Da bi ranije spomenuti igrač Vrsara svoju sreću okušao 4 minute kasnije, kada iz neposredne blizine trese vratnicu Velog Vrha. Mogao je Vrsar povesti u 65. minuti preko Marunice, nakon ubacivanja iz kornera, no mreža se niti ovog puta ne trese. I onda šok za domaćina pred kraj utakmice. Igrala se 89. minuta, kada je uslijedio pad koncentracije domaćina, Gunjača ukrao loptu i poentirao za velika 3 boda Velog Vrha. Gosti su tako nakon 4 poraza u nizu upisali prvu pobjedu, a hoće li nastaviti s novim bodovima vidjet ćemo ovog vikenda u utakmici protiv Dajle. S druge strane, šokirani Vrsarani povratak pobjedama tražit će protiv Ližnjana na svom terenu.
Muntić je u sklopu najvišeg ranga županjskog natjecanja ugostio momčad Rapca, koja je prije toga upisala 3 poraza u nizu, a jedina, statistički gledano gora momčad je upravo ekipa u Grabri. Tako smo očekivali tvrdu utakmicu s obje strane u namjeri da se napokon upiše prijeko potrebna pobjeda. Prva je na utakmici zaprijetila momčad Rapca, nakon jedne sveće u prostor Muntića, Raymond Dobrić okušao je svoju sreću iz okreta, spreman je na takav pokušaj crljenica. No, odmah u nastavku akcije, Rabac postiže pogodak. Ubacivanje iz kuta ovog je puta bilo kobno za domaćina, a pogodak je postigao upravo Raymond Dobrić. Nakon toga u 21. minuti uslijedio zgoditak Muntića, zasluge pišemo Eriku Tomiću, ali i kamermanu koji isti nije snimio. Mi zato gledamo ponovni pokušaj Erika Tomića, udarac sa 16 metara završava pored gola. No, zato je snimljen ovaj gol gostujuće momčadi, De Souza je lijepo pogodio pored nemoćnog Crljenice, ništa tu nije mogla obrana Muntića. Drugi dio otvaramo pokušajem Nerovčića u 55. minuti slobodnog, no niti ovog puta nema pogotka, ostaje 1:2. I onda konačnih Muntić 1, Rabac 3 postavlja u 67. minuti da Silva prekrasnim golom koji s pravom ulazi u kategoriju za gol tjedna. Muntić je tako upisao 5. poraz u nizu i još uvijek ne zna za bod, ali okus pobjede može saznati već ovog vikenda u srazu sa Iskrom. S druge strane, Rabac se okreće domaćoj utakmici, u goste dolazi lider prvenstva. Ekipa Dušana Krepčića ove sezone piše sjajne rezultate i trenutno drži prvo mjesto na tablici prvenstva, a do ove utakmice upisala 4 pobjede u nizu. S druge strane, mlada momčad mladosti iz Rovinjskog Sela pomalo poprima konture ozbiljne momčadi, a to su u konačnici i pokazali na ovoj utakmici tako što su ravnopravno parirali cijelu utakmicu. Na samom početku gosti su aktivno krenuli po bodove, no u ovoj prilici nedostajalo ipak snage i preciznosti napadača bijeloplavih. Selimo na desnu stranu, Istra je pokušao do prvog gola doći udarcem iz daljine, no mreža ostaje netaknuta. A onda prijelomni trenutak i veliko slavlje za mladost. Ovo sezonsko pojačanje Atanas Gjurkinovski iskoristio je prekršaj 16-tercu domaćina koji je okarakteriziran kao penal. Istra se potom probudila, no nije to bio pokušaj koji bi ozbiljno ugrozio odlično postavljenog vratara mladosti. Ali je zato udarac uspješno realizirao Adrian Beriša nakon fenomenalne lopte u prostor za spomenutog igrača. Mogla je Istra još u 2 navrata potpuno preokrenuti rezultat, prvo nakon prodora po desnoj strani i dodavanja na lijevu te izravnog udarca, a zatim i nakon dalekometnog pokušaja žuto-zelenih. Mladost je svoje prilike čekala iz prekida, a jedan takav vidimo u ovoj situaciji, no lopta prolazi tik uz vratnicu. Pišemo potom još jedan pokušaj gostiju, bacio se na glavu igrač mladosti, ne bi li matirao vratara Istre, no nije to bilo ipak uspješno. Bilo je to sve od ove utakmice, Istra je zadržala lidersku poziciju, pa će u idućem kolu igrati u gostima kod Rapca, dok će se mladost okrenuti domaćem dvoboju protiv Dajle. Koliko si produžio ili smanjio? Nakon prošlotjedne zaslužene pobjede u utakmici protiv Ližnjana, Štinjanci su se uputili na Dumbrovu na uvijek zahtjevan susret kod discipliniranih potpičanaca. Domaćin je u ovu utakmicu ušao nakon poraza protiv Iskre, a mnogi će reći da je taj poraz bio potpuno neopravdan. Počelo je obećavajuće za domaćina, start Draguna na Pincinu u izgodnoj prilici za postizanje pogotka, tražio se ovdje i crveni karton kod vratara Štinjana koji je na kraju ipak požutio. Domaćin je stavio stiskati, pa prvi udarac vidimo i slobodnog udarca, tukao je Rinat Pamić, a lopta završava duboko u šumskom području suncem obasjenog potpična. Prava šteta za neiskorištenu priliku, rekao je netko u gledalištu, a to je osobito došlo do izražaja nakon što je Trešnjić probio mrežu domaćina za 0-1 na susretu. No, zeleno-bijeli nisu stali, nekoliko napada kasnije ponovno prijete, odlična varka prema obrani Štinjana, no vratar fenomenalno brani. To je dalo dodatnu snagu gostima, koji su na lijevoj strani terena zaprijetili iz prekida, sjajna akcija koja nažalost pod crveno-crne nije urodila plodom. A onda na scenu još jednom stupa bivši igrač trećeligaških terena, dovoljno je samo reći da se na ovakav način snađu samo izraziti talenti.
Velika se buka digla na terenu i izvan njega kada glavni sudac utakmice nije svirao prekršaj za bijelu točku kojeg su mnogi tražili, no analizu ipak prepustimo sudačkoj komisiji. Još je jedan igrač prešao iz Uljanika u Štinjan, Nikola Preočec svoje umijeće igre s loptom pokazao zabivši potpičnu treći gol na utakmici okomitim prodorem prema golu. A kada već analiziramo golove, spomenimo i ovaj Matea Balena, pogotku je još jednom kumovala odlična akcija i razbijanje obrane domaćina po lijevoj strani terena. Počasni pogodak na utakmici domaćin je zabio preko Fejzića, koji je iskoristio dodavanje klubskog kolege, iako se nama čini da se ovdje radi o neuspjelom pokušaju izravnog udarca. Do kraja utakmice domaćin je mogao i umanjiti rezultatski minus, no dojam je da je u ovoj prilici ipak nedostajalo dodatne koncentracije. To je bilo sve od ovog susreta. Štinjanci će nakon pobjede u ovom kolu za vikend snage odmjeriti na svom terenu protiv Marčane, dok će Potpičan gorak okus poraza pokušati isprati na gostovanju u Vodnjanju. Drugi rang županijskog natjecanja ponudio je vjernim pratiteljima ovog prvenstva samo domaće pobjede, a palo je ukupno 27 pogodaka. Edi Baračić donio je Purisu prvu pobjedu u sezoni, pao je Valdebek s minimalnih 1-0. Kanfanari od Višnjana preuzeo vrh tablice prvenstva, dvoboj je završio pokerom golova u mreži Momjana. U Tarusu mreže mirovale 86 minuta, a potom je palo 3 pogotka, od čega 2 u mreži Višnjana, što je Istri donijelo nova 3 boda. Arne Peruški također su slavili, poker golova pao je i na ovoj utakmici, stradala je Brtonigla Nova Vas. Petrovi je bio uspješniji od Kaštelir Labinci rezultatom 3:1, a isti rezultat završio je i u Vižinadi, gdje je istoimeni domaćin pobjedio goste iz Valbandona. Zaključno, petarda je pala u Peroju, Buzet nije uspio parirati raspoloženom domaćinu. Na vrhu tablice prvenstva prava gužva. Tri kluba imaju jednaki broj bodova, a to su Kanfanar na prvom, Petrovija na drugom, te Arne Peruški na trećem mjestu. No, ako ste mislili da je gužva na prva tri mjesta, što onda reći na činjenicu da se idućih 6 klubova nalazi unutar razlike od samo 2 boda. Višnjan, Vižinada i Istra i Stara tako su skupili 9 bodova, Valbandon ima 8 na 7. poziciji, dok su Peroj i Kaštelir Lobinci skupili 7 bodova. Puris je na okruglom 10. mjestu s jednakim brojem bodova kao i Valdebek na 11. poziciji. Buzet ima 3 boda, a posljednje dvije momčadi su Brtonigla Nova Vas te Momjan. Na vrhu liste strijelaca istaknuo se Perojski Vučetić, koji na kontu ima 9 pogodaka, a prati ga poznato ime prvoligaških travnjaka Sandi Križman iz Kanfanara sa 6 golova. Slijedi potom skupina od 4 igrača sa po 5 golova, to su Banko iz Višnjana, Matošević iz Petrovije, Peruško iz Arne Peruški te za Skoku iz Momjana. Iduće kolo otvaramo susretom Diva iz predgrađa Pule i Buzeta, odnosno 11. i 12. momčadi prvenstva. Valbandon i Peroj igraju već ovog vikenda, a slijedi na dvoboj i Kaštelir Lobinci i Vižinade. U Brtoniglu dolazi drugoplasirana Petrovija, a derbi kola igra se u Višnjanu između istoimenog kluba i nogometaša Arne Peruški. Fenjeraš Momjan ugostit će Istru i Stara, a lider prvenstva putuje u Sveti Petar u šumi kod tamošnjeg Purisa. Ispred 110 gledatelja na Lacu, Babići nisu izdržali pritisak domaće momčadi. Ervin Delić zabio u 7. minuti, Marko Sviličić u 25. a Nikola Totić u 29. minuti. U drugom dijelu poentirao je još i Uroš Petrović i 2 puta Ivan Prpić za konačnih 6-0. Moela je upisala pobjedu u golijadi sa NK Grožnjan Opretalj, 10 golova na susretu, od kojih je domaćin zabio većinu i tako uzeo nova 3 boda. Livade su na svom terenu ugostile nogometaše Galeba, koji je upisao pobjedu uz 1 gol Ivana Fapca te 1 autogol protivničke momčadi. Novigrad je pobjedom protiv Babići izbio na vrh uz veliku prednost nad svojim pratiteljima Galebom, Livadama i Babići, koji imaju 6 bodova na kontu. Moela i Marušići skupili su pak 3 boda u isto toliko utakmica, dok Grožnjan Opretalj i dalje čeka na prve bodove u prvenstvu.
Kada ste lider prvenstva, onda je velika šansa da vam se igrači nalaze na ovoj tablici. Tako je Novigrad dao Sašu Kapulara i Ivana Prpića na sami vrh sa 5 golova, a u stopu prati klupski kolega Massimo Lobija s jednim pogotkom manje. Iduće kolo igra se 3 utakmice, a Novigrad će nakon pobjede protiv Babići ovog puta igrati još jedan težak susret protiv drugoplasiranog Galeba. Niti Grožnjanu Oprtalj neće biti lako, dolaze Marušići u derbiju Začelja. Konačno četvrta plasirani Babići dočekat će Moelu koja bi pobjedom preskočila domaćina. Četvrto kolo treće županijske nogometne lige skupine Jug otvaramo dvobojem na kojem je palo najviše pogodaka. Raša je još jednom demonstrirala silu zabivši Galižani čak 9 pogodaka uz tek 2 primljena. Jedini remi vidjeli smo u Šišanu, Poleti s Našići poveo u 9. minuti je domaćin preko Durića došao do drugog boda u sezoni. Benčić je na mrlici odličnim udarcem u suprotni kut donio svoj momčadi minimalnu pobjedu protiv Manja Dvorci, a isti rezultat završio je i na utakmici Cementa i Jedinstva Omladinac, jedini strijelac bio je Moris Miskić u 45. minuti utakmice. Cement je na vrhu ove tablice s 9 bodova te utakmicom manje ispred pratitelja i Snašići koji imaju bod manje. Raša i Barban skupili su 3 utakmice, 6 bodova, a Manjodvorci imaju bod manje te se nalaze na 5. poziciji. Šišan i Plomin došli su do 2 boda u prvenstvu, a posljednje 2 momčadi s 1 bodom su Jedinstvo Omladinac i Galižana. Raša 1-9-3-8 dala je na ovoj tablici 3 igrača na prva 3 mjesta. Tako je najviše pogodaka zabio Miljković, a slijede potom i Matulja i Mulavdić koji su 4 puta tresli protivničke mreže. Na trećem su mjestu Sejdijaj, Tehonović iz Poleta. Iduće kolo očekuju nas 3 utakmice. Manjodvorci igraju protiv lidera prvenstva na svom terenu, Raša će ugostiti Šišan, dok će Plomin odigrati utakmicu protiv Galižane. Spomenimo i kako je utakmica Poleta i Barbana odgođena za neki drugi termin. Come on, brother!